Stižemo, Flop? Stižem, Bing. Koko! Hej, Bing! Bog, Charlie! Bog, Bing! Bog, Pando! Sula! Nekome se žuri. Mjau! Bing! Jesi li dobro, Bing? Da, ma nimo ništa. Srca. Iza ugla, tik do vas. Bing čeka Sulu danas. Hopsić! Vuš! Sula je ovdje, Bing, i ima nešto za tebe. O, za mene! Sula! O! Čekaj ovdje, Hopsiću. Hop, hop, hop. Bok, Sula! Dođi, Bing. Donijela sam ti ovo. O, što je to? To su ljepivi papirići na srce. U tvojoj najdražijoj boji. A, narančasti papirići, Flop. Baš lijepo od tebe, Sula. Imam i moju najdražiju boju. Vidi, roza. Hvala, Sula. Staviš ih na svoje najdražije stvari. O, stavit ću jedan na Hopsića. On mi je najdragiji. Ja ću staviti na... ovdje. Ne, ovdje. Zato jer mi je to najdraže mjesto za sjesti. Najdražija knjiga? O, moje najdragije mjesto za sjesti? Najdražiji tepih. Najdraži zid. Najdražija zavjesa. Najdražija polica. Najdražiji drugi zid. Moja najdragija priča. Najdražija svjetiljka. Hajde, Bing, sad ćemo u kuhinju. O, želim nalijepiti Brendu. Brenda je moj najdragiji blender. Da, i moj najdražiji isto. Ali već sam je nalijepio. Brenda je i meni i tebi naj. Zar ne, Flop? Mislim da najdražu Brendu možemo dijeliti. Brenda je i tebi i meni najdragija, Sula. O, najdražiji magnet. O, najdražije mjesto u kuhinji za sjesti. O, pingvin šalica mi je najdragija. Najdražija hrana. O, rajčice. Ne može ti rajčičica biti najdragija. Sva je gnjecava, Sula. Njam, njam, rajčice su mi najdražije. Tako sočne i njami. Fuj, Sula voli rajčičice. Da, Sula voli rajčice. One su joj najdraže. Ne morate voljeti iste stvari. Koja je tvoja najdražija hrana, Bing? O, ligavi sir. One, jabuka. 1, ne, 2, banana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, mrkva. 9, ona mi je najdragija. Baš dobro, Zeko Bing. Što je sljedeće? Hopsić vuš i sve moje najstvari u mojoj sobi. Dođi, Sula. Gdje je Sula? O, pogledaj. Sigurno je otišla gore. Sula! Tu sam! Dođi, Flop. Dobro. Gumi čižme. Nisam nalijepio najdragije čižme. Hop. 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 Bing! Evo me! Lijepim žute čižme. Sula! Sula! Tu sam! Flop, Sula lijepi moju sobu. Bez mene. Najdražiji krevet, najdražiji jastuk, najdražija kutija. Bog, Bing! Vidi, ovo su moje najdražije zavjese. Ali to je moja soba. Sve si izlijepila, Sula. Ja znam. Nema ništa
ništa za mene. Je, ostalo je, Bing. Ostao je naš najdraži Zeko. Hopsić vuš. Ne! Hopsić je moj! Što? Ti ne možeš Hopsića. Ali dijeliti je lijepo. Dijeliti je lijepo, Sula. Ali Hopsić je možda ipak poseban. Da. On mi je najdragiji. Imaš li ti nešto najdraže, Sula? O, moja hipovila. O, da. I dijeliš li ti svoju hipovilu? Ne. Ona mi je najdražija na svijetu. Ti si mi najdragiji, Hopsiću. Uostalom, Hopsić nije moj najdraži Zeko. Ti si, Bing. O! To škaklja. Prestani, to škaklja. Imaš srce na repu. To škaklja. Bok. Sula mi je donijela blokić na srca i lijepili smo sve najstvari. A neke najstvari su bile iste, a neke ne. Htio sam lijepiti Hopsića, ali Sula ga je prva lijepila. I to nije bilo lijepo. A Flop je rekao, Hopsić je drukčiji. Pa je Sula maknula papirić i nalijepila ga na mene. Teško je dijeliti najstvari, ali stvarno je teško dijeliti najdragije najstvari. Najdraže stvari. One su Bing fora. A posebno Hopsić.